ko cvijeće voli i pažnju daje njemu. Taj veliko srce ima i ljubav prema svemu. Osjećaj sreće nek probudi duše, dok nježno cvijeće zahvalno im miriše. Uvijek je prepun sreće onaj ko ljubavi cvijeće, kroz njegov život protječe, kroz njegov život protječe. Uvijek je prepun sreće onaj ko ljubavi cvijeće, kroz njegov život protječe, kroz njegov život protječe. U davna vremena svaka je zemlja imala svoga kralja i svoj dvor. Bijaše tad i mnogo grofova, grofica, baruna i ostalih plemića. Ta su otmjena gospoda na svojim posjedima živjela u svojim dvorcima i zamkovima vrlo raskošnim životom. Jeli su samo najbiranija jela, stalno nosili svečanu odjeću i iz dana u dan priređivali zabave i razne domjenke. Među njima se dobro znalo tko je koliko bogat, jer su oni sa najdubljom kesom priređivali najčešće i najveće gozbe. Da, tako je to bilo. U jednoj podosta udaljenoj zemlji, u prekrasnoj palači, živio je grof sa svojom ženom, groficom. Palača je bila velika jer je imala 12 kula i 40 soba. Sve su one bile namještene skupocjenim namještajem, kako to vlasteli u ostalom i dolikuje. Stari se grof nadao da će tako ostaviti snažan dojam na vojvode i barune, zapravo na sve koji mu dođu u posjetu. Zidovi su bili ukrašeni slikama koje su uokolo visjele, a ispod svake od njih bio je natpis sa imenom i cijenom slike. Grof i grofica silno su željeli da svi vide koliko vrijedi i koliko je skupo to s čime su se tako ponosili. No palača im ne bije samo iznutra lijepa. Njen je vanjski izgled bio priča za sebe, a posjed bio je prevelik da bi se mogao nazivati vrtom ili perivojem. Posvuda je bilo oblikovanih grmova među starim drvoredima, ukrasnih biljaka i cvijeća. Grof je imao vrtlara po imenu Larsen. Taj vrtlar bio izuzetno dobar i uspješan. Savjesno je radio, sadio, krčio i čistio vodeći brigu o cijelome vrtu. Uz taj posao morao je i kositi travnjake, ravnati šljunčane staze, obrezivati voćke i okopavati povrće u staklenicima. Grof i grofica bili su uistinu zadovoljni sa vrtlarom. No sam vrtlar nije bio zadovoljan stoljetnim drvoredom koji su znale ponekada za posjesti vrane i svrake. Od njihova glasnog kreštanja vrtlara je često znala boljeti glava. Jednom Larsen reče svome grofu: Gospodine grofe, ne mislite li da je došlo vrijeme da se ti stari drvoredi posijeku? Ove grane drveća zaklanjaju lijep vidik, a vrane se deru kao da su poludjele. Moj vrtlaru, zar ne razumiješ da drveće pripada pticama? Na njemu one grade svoja gnijezda, a to što grakću, to je posve normalno. Ptice su i tako razgovaraju. Uostalom, kuda bi otišle da nestane drvoreda? Osim toga, ne čini li ti se da i ovako imaš dosta posla?
Samo neka drveće ostane. Da, gospodine grofe, bit će kako vi kažete. A sad idem. Ruže, tulipani, sunovrati i mačuhice su na redu za okopavanje. Posla ima, dakako, i svakako ste u pravu kada to kažete. A ponekad mi se što više čini da ga ima i previše. Nije prošlo ni par dana, a grof dade k sebi dozvati svog vrtlara. Poslušaj me, Larsene, nedavno sam bio kod jednog mog prijatelja i tamo sam za desert jeo najukusnije i najljepše voće koje sam ikad kušao u svom životu. Molim te, otiđi k njemu i raspitaj se gdje nabavlja voće. Namjeravam uskoro i ja prirediti zabavu sa gozbom, pa bih želio našim gostima ponuditi isto tako nešto posebno i ukusno. Idi sad i nabavi od njega nekoliko sadnica, jer ako se ne varam, one su stigle iz neke daleke prekomorske zemlje. Tako ćemo i mi uzgojiti to prvoklasno voće. Dobro, gospodaru, idem odmah. Idem do trgovca koji je plodove prodao vašem prijatelju. Vrtlar je otišao u svoju sobu, obukao čistu odjeću i uputio se do trgovca. Dobar vam dan, trgovče. Poslao me gospodar da me uputite gdje to nabavljate ukusne plodove koje ste prodali njegovu prijatelju barunu. Larsene, pa to je bilo tvoje voće. To si mi prodao iz svojih viškova. Zadovoljan tim trgovčevim odgovorom, Larsen požuri natrag svome gospodaru, znatiželjan što li će on na sve to reći. Naše voće? Čudno, jako čudno. Hajde, vrati se trgovcu, neka ti da pismenu potvrdu da je voće doista iz mojeg vrta. Tada ću ti to povjerovati. Evo me opet kod vas, trgovče. Grof ne vjeruje da je to voće koje sam ja uzgojio, pa vas stoga molim da mi izdate potvrdu da je to što ste prodali barunu iz grofova vrta. Dragi moj Larsene, nema problema. Evo potvrde. Tu čitko i lijepo stoji otkuda mi voće koje sam prodao barunu. Hvala vam lijepa. Doviđenja. Nije vrijedno spomena. Doviđenja. I dođite nam opet. Larsen je donio grofu traženu potvrdu, a grof, presretan što ima dokaz da je voće njegovo, s mjesta pozove sve sluge. S mjesta da ste voćem iz vrta napunili zdjele koje ćete staviti u sve sobe. Pošaljite mojim prijateljima plemićima košare pune jabuka, krušaka, trešanja i dinja kao moj dar. Cijeli dvorac okitite najljepšim plodovima. Priredite sve za vrtnu zabavu. U dvorcu je nastala panika. Sluge su imale posla preko glave. Svi su užurbano kitili dvorac od podruma pa sve do kula. Na zabavu je došlo cijelo plemstvo, čak i sam kralj. Grof je cvao od zadovoljstva. Iako zadovoljan, pozvao je vrtlara k sebi i rekao: Dragi moj vrtlaru, to što si učinio i nije bilo tako loše. No mnogi mi kazuju da je godina i onako bila bogata urodom. Neki od njih čak govore da im je urodilo plodom i ono voće koje im prije nije nikad uspijevalo. Znači nije sve baš uspjelo samo tvojom zaslugom. Naravno da je to Larsena jako zaboljelo, ali je kao uvijek opraštao ljubomoru svog gospodara. Nedugo zatim u dvorac stiže pismo sa kraljevskom pozivnicom. Kralj je pozvao grofa i groficu na jednu od svojih zabava. Kraljevska palača bila je uređena kao nikada prije. Jela bijahu posebno ukusna.
no grofa su se dojmile izuzetno ukusne dinje. Po povratku kući, on odmah naloži vrtlaru da od kraljevskog vrtlara nabavi njihovo sjeme kako bi dunje imao i u svome vrtu. No vrtlar Larsen mu na to reče: Gospodaru, to je naše sjeme. Ja sam ga uzgojio i poslao ga kraljevskom vrtlaru na njegov zahtjev. Da? Onda ga je kraljevski vrtlar zasadio u specijalno tlo i njegovao sa osobitom pažnjom, da su mu izrasli tako posebno ukusni i sočni plodovi. Nažalost, ne, moj gospodaru. Kraljevskom vrtlaru propao je cijeli urod, pa me osobno zamolio da mu za tu zabavu pošaljem dinje iz našeg vrta. Idi kraljevskom vrtlaru i od njega mi napismeno donesi da je točno tako kako si rekao. Grof je posvuda razglasio kakvo dobro voće i povrće raste u njegovu vrtu, tvrdeći pritom da je ono tako dobro da ga jede i sam kralj. Uskoro sa svih strana iz raznih kraljevstava počeše stizati molbe za raznim sjemenjem. Grof, u razgovoru sa svojom ženom groficom, izrazi bojazan da će se, uslijed svega što se u zadnje vrijeme dogodilo, vrtlar Larsen silno uobraziti. Vođen takvim mislima, još je više opterećivao svog vrtlara. Umjesto da ga novcem ili kakvim odmorom nagradi, davao mu je sve više i više posla. Uz sav taj naporan rad, vrtlar Larsen je uspijevao svake godine uzgojiti neku potpuno novu vrstu voćki ili bilja. Nekoliko puta na tjedan vrtlar je brao cvijeće i slagao ga u vaze raspoređene po svim odajama dvorca. No ni tomu ne bi je priznato, jer je grofica znala govoriti da samo nabacuje cvijeće u te vaze i da ga uopće ne slaže. Naravno, to nije bila istina, nego plod čiste grofičine ljubomore. Jednom je tako Larsen stavio u vazu uz ostalo cvijeće i jedan neobično lijepi plavi cvijet. Grofica kad ga ugleda uzvikne: Kako je samo lijep ovaj cvijet. To mora da je hindustanski lopoč. Mislim da sam negdje o njemu nešto pročitala. Prelijep je, tako plav i nekako mističan. Mužu, pogledaj, nije li uistinu bajkovit? Prekrasan je, uistinu prekrasan. Moram priznati da nešto tako lijepo odavno već nisam vidio. Brzo se proču da se u grofa nalazi vrlo rijedak i preljepi plavi cvijet. Svi su mu se dolazili diviti, pa tako navrati i kraljeva kćer princeza. Puno sam čula o tome cvijetu. Cijeli ga dvor spominje. Sad kad sam ga vidjela, stvarno mogu reći da je čaroban. Izvolite, princezo, ja vam ga poklanjam, jer cvijeće mora k cvijeću. Tako je oduvijek bilo. Hvala vam, grofe, zaista vam hvala. Odnijeću ga u dvor da ga i moji roditelji vide. Jako ste me razveselili, a sigurna sam i njih. Sitnica, princezo, sitnica. Samo ti to pokaži kralju. Sigurno mu neće odoljeti, a i ja ću svojom nesebičnošću steći njegovu naklonost. Da, dobro sam to smislio. No sjeti se grof da bi valjalo saznati ime i vrstu biljke koja tim cvijetom cvjeta. Stoga pozove vrtlara k sebi i s mjesta ga upita otkuda mu onaj plavi cvijet i kojoj vrsti bilja pripada. Vrtlar mu nedužno odgovori: O, to vam nije ništa posebno, moj gospodaru. To je cvijet obične artičoke. Kad je grof ispričao grofici to što je čuo od Larsena, ona se silno razljuti. Zar su kralju poslali cvijet jedne obične povrtne biljke koja ima baš posvuda? Koje li sramote, pomisli grofica. Princezi smo rekli da je to cvijet iz jedne daleke i egzotične zemlje. Ma što li će sad dvor misliti o nama? Iz tih su stopa grof i grofica odjurili princezi
Ispričavali su joj se, ispričavali i sve više krivnju zbog nemila događaja svaljivali na svog vrtlara. Govorili su da se on tako s njima šali, te da će zbog toga pasti u njihovu nemilost. No princeza im na to reče: Grofe, niste uopće pravedni. Zašto kriviti onoga koji nam je otkrio da jedan jednostavan cvijet može biti lijep i poželjan? Dok je artičoka u cvatu, slobodno mi možete svakog dana slati njezino svježe cvijeće. Sljedeća 2 mjeseca princeza je svaki dan dobivala stručak plavog cvijeća. Ljeto je prošlo i došla je prohladna jesen. U jednoj do tada neviđenoj oluji silovit vjetar porušio je sva stabla starog drvoreda. Grof je to prokomentirao kako je njegov vrtlar napokon došao na svoje. Larsen se pak jako veselio novim mogućnostima uređenja nevremenom opustošena prostora. Želio je sve od samog početka potpuno drugačije urediti. Obišao je sve perivoje, vrtove i dvorišta u okolici, dok se nije odlučio za pravi izbor kako treba izgledati po novome bivši drvored. Jako se trudio i puno radio, a kad je sve bilo gotovo, rezultat je bilo zaista teško opisati. Uređeni prostor bio je očaravajući. Živica je pratila šljunčani put izmješana sa više vrsta paprati koje su izgledale poput palmi. Posvuda je bilo posađeno mnoštvo raznolikih grmića prekrasnoga poljskog cvijeća. Cijeli je prostor odavao neki mir i nenarušen sklad boja. Pred Božić Larsen podigne zastavu baš na mjestu gdje je prije završavao drvored. Pored nje postavi u zemlju nekoliko kolaca, a na njih objesi rupičaste vrećice pune ječma. Tako. I to je gotovo. Ptičice će se svakako veseliti zrnju. Neka i one znaju da je Božić. Molim te, dođi k meni, grofice, gospo moja. Evo sa prozora promatram Larsena kako uređuje mjesto nekad starog i slavnog drvoreda i sve je to dobro. No mislim, pogledaj, nije li s tom ptičjom hranom pretjerao? Ostario je moj mužu. Dobrano ostario. Kad ga sretnem, valja mu reći da je on stvarno sretan čovjek. Da, što god da napravi ili zasadi, ispadne dobro i lijepo. Ljudi misle kako je prekrasno, a... U stvari, jako je malo zaslužan za to. Sjeme, gnojivo i zemlja je naša, a to je u vrtlarstvu najvažnije. Zar ne, moj grofe? Znali su i grof i grofica koliko je njihov Larsen dobar vrtlar. Inače ga ne bi tako dugo držali u službi i već bi ga davno otpustili. No nisu željeli priznati svoju ljubomoru, već su isticali samo svoju dobrotu i plemenitost. Eto, bježe to priča o vrtlaru Larsenu i njegovim gospodarima. No, nije to bila obična priča, već ona koja se uistinu dogodila u jednoj davnoj i dalekoj zemlji. A nigdje ne piše da se ne događa i dan danas, tu, negdje oko nas.